A današnju emisiju ćemo završiti raspjevano, takav nam je ton cijele emisije. U Šibeniku na liniji imamo fra Ivana Bradarića, gvardijana samostana Svetog Frane. Fra Ivane, čujemo li se? Čujemo se. Lijepi pozdrav vama i svim dragim gledateljima Laudato televizije. Fra Ivane, jučer je predstavljena nova pjesma i video spot Klape bunari imena Timbar Vire. Kako je došlo do realizacije pjesme? Koja je motivacija za nastajanje ove pjesme? Evo, Timbar Vire je jedna pjesma koja je posvećena Svetom Nikoli Taviliću. Vjerujem da i vaši poštovani gledatelji znaju da smo zapravo u jubilejskoj godini Svetoga Nikole Tavilića, a to sve zbog toga što je točno pred 50 godina Papa Pavao VI proglasio Nikolu Tavilića svetim. Mi smo ovdje u Šibeniku, točnije u ovom našem hrvatskom nacionalnom svetištu Svetoga Nikole Tavilića, imali trogodišnju pripravu za ovaj jubilej i evo dospjeli smo skoro do toga. Brojne su aktivnosti i inicijative koje smo poduzimali, dakle vezano uz ovu proslavu. I jedna od njih je to upravo i ta, stvorili smo pjesmu u čast Svetoga Nikole Tavilića. Nije to jedna jedina, dakle, pjesma, brojne su pjesme ispjevane u čast Svetome Nikoli Taviliću, ali posebnost ove je upravo zbog toga jer to je jedan, ajmo reći, popularni klapski mediteranski melos koji je prisutan u ovoj pjesmi. Povjerili smo tu pjesmu Klapi bunari i moram vam reći da su oni to izvrsno realizirali. Tko je zaslužan za stihove, glazbu i video spot koji je predstavljen jučer i kako je prošlo to predstavljanje? Ovako, nismo se daleko makli od Šibenika, uglavnom autori i teksta i glazbe, a kasnije ćemo vidjeti valjda u vašem programu, možda i večeras, i video spot koji je priređen. Stihove je napisao poznati pjesnik, tekstopisac brojnih hitova za klapsko pjevanje, to je Frane Bilić. Tko ne zna za pismo, da te mogu pismom zvati, ja mislim da ne prođe ni jedna proslava vjenčanja ili nekog rođendana da se ova pisma ne otpjeva u Šibeniku, Zagrebu, Osijeku, Brčkom, ne znam nijak gdje, pa i u Žepču, jeli, koje ste spominjali malo prije. Svakako, poznat autor koji piše poznate stihove, pa vjerujem da je dobar posao napravio i za ovu našu pjesmu. Što se tiče glazbe, nju potpisuje Ante Toni Lasan, također autor brojnih hitova. Evo, ekipa koja se okupila, rekao bih, domaća tu napravila je uistinu jedan dobar, popularan melos, vjerujem, također jedan duhovni. Pa može li klapska pjesma još više približiti Svetog Nikolu Taviliću našim vjernicima? Pogotovo u Dalmaciji. Pa, definitivno, ne samo u Dalmaciji, jer klapska pjesma je Čujna, dakle, ne samo u Dalmaciji, nego i u drugim dijelovima. Pa vidjeli smo nedavno čak i to Samoe, jeli, da se i tamo pjeva klapska pjesma. Naravno, svaka glazba je pogodno tlo za promociju, evangelizaciju i tako dalje. Pa vjerujem također i ovaj klapski izričaj u ovoj pjesmi koju mi predstavljamo. Fra Ivane, za kraj razgovora, ovo kratkog, uskoro nas očekuje i proslava blagdana Svetog Nikole Tavilića. Što ste sve pripremili? Koje su aktivnosti za vjernika u samostanu i u crkvi? Ova crkva Svetoga Frane koje mi služimo, Franjevci konventualci, evo već skoro 700 godina, a ovdje smo od vremena Svetoga Frane, kao najveći duhovni plod ovoga samostana je upravo sin ovoga samostana Sveti Nikola Tavilić. Naravno da je naša prvotna dužnost upravo to da se posvetimo tome i posvetili smo se, pripremili dakle trogodišnju pripravu i evo sada uskoro i tu proslavu koju ste spomenuli. Naravno, svi znaju blagdan Svetoga Nikole Tavilića se slavi 14. studenog, a ovo što mi obilježavamo sada je upravo okrugli jubilej
50 godina od proglašenja svetim. Na isti taj dan kao i prije 50 godina ćemo imati svetu misu. Onda je bila u Rim, predstavio je Papa Pavao VI i proglasio svetim Nikolu Pavelića, a ove godine posebni zaslanik papin, to je nunci Giorgio Lingua, on će predstaviti svetu misu u zajedništvu sa našim hrvatskim episkopatom, hrvatskim provincijalima franjevačkim i vjerujem brojnim svećenicima i hodočasnicima. Naravno, valja sve opet spomenuti u okvirima u kojima nam ovo sada stanje. Fra Ivane, hvala vam na uključenju u program Laudato televizije. Hvala i vama. Evo ja imam za kraj dvije sandalice svetoga Nikole Tavelića. To je jedina relikvija zapravo svećeva, pa evo želim vam da u njima dođete do Šibenika. Lijepi vam pozdrav i vidimo se 21. Eto, hvala Fra Ivanu na pozivu u Šibenik. Mi ćemo svakako svratiti i 20. a i 14. studenoga kao i svake godine. Kao što sam najavio prije, večerašnju emisiju završavamo raspjevano uz klapu Bunare i njihovu novu pjesmu Timbar Vire. Ostanite uz program Laudato televizije. Laka vam i ugodna noć. Da bi duša bila čista, da bi Bogu bio mio, tražio je put do Krista, do Krista je samo pio. Od anđela Bogu javljen, kao nikom naše krvi. Sad je slavljen, sad je slavljen, kad hrvatski sveta svrni. Timar vire svakom biću, šta ga grije sunca sjaj. U pokori i u žiću, Tavelić je bio taj. Timar vire, Bože oče, kroz cili šibenski kraj. Hodočasti u radosti.